Mislim da su realni izgledi. Hrvatska je u velikoj mjeri već i do sada ispunila sva mjerila, sve kriterije. Ostalo je još, čini mi se, ono što bismo nazvali finim poliranjem. Mislim da Hrvatska to može učiniti negdje do potkraj 6. mjeseca i mislim da će to Europa prepoznati. Naravno, moguće je i drugi scenarij, dakle da se od nas bude očekivalo još malo rada, međutim mi smo svjesni, hrvatska vlada je svjesna i sve političke i državne institucije su svjesne da je potrebno učiniti još jedan dodatni napor i mi to zaista činimo.